Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista koji dolazi bila sa svima vama. I s duhom tvojim. Braćo svećenici, kršćanska braćo i sestre, sudionici misnog slavlja koji ste ovdje nazočni i svi koji ste se pridružili putem internetskog prijenosa, sve vas srdačno i radosno pozdravljam na ovoj Euharistiji druge nedelje Došašća. Želimo otvorena srca slijediti Božji poziv preko proroka da pripravimo put njegovu dolasku. Da nam srce bude obraćeno, obnovljeno, novo. Zato se na početku misnog slavlja zajedno iskreno pokajemo za naše grijehe i slabosti. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo mišlju, riječju, dijelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu, Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, oprostio nam grijehe naše, priveo nas u život vječni. Amen. Oh.
molimo se. Svemogući milosrdni Bože, dok hitimo ususret Tvome Sinu, daj da na zemaljske obveze i brige ne smetu. Nebeska mudrost Tvoje riječi nek nas uvede u zajedništvo njegove sudbine, koji s Tobom živi i vlada u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige proroka Izaije. Tješite, tješite moj narod, govori Bog vaš, govorite srcu Jeruzalema, podvikujte mu, da mu se robstvo dokonča, da mu je krivnja okajana, jer iz Gospodnje ruke primi dvostruko za sve grijehe svoje. Glas viče, pripravite put Gospodnji u pustinji, poravnite u stepi stazu Bogu našemu. Svaka dolina nek se povisi, svaka gora i brežuljak neka se spusti. Što je krivudavo, neka se izravna, što je hrapavo, neka se izgladi. Objavit će se tada slava Gospodnja i svako će je tijelo vidjeti, jer Gospodnja su usta govorila. Na visoku se uspni goru blagovjesnice Sionska, podigni snažno svoj glas blagovjesnice Jeruzalemska. Podigni ga, ne boj se, reci judejskim gradovima, evo Boga vašega. Gle, Gospodin Bog dolazi u moći, mišicom svojom vlada. Gle, naplata njegova s njime i nagrada njegova pred njim. Kao pastir spase stado svoje, rukama ga svojim skuplja, jaganjce nosi u naručju, a dojelicama odpočinu daje. Riječ Gospodnja. Da poslušam što mi to Gospodin govori, Gospodin obećava mir narodu svomu, vjernima svojim. Zaista, blizu je njegovo spasenje onima koji ga se boje i slava će njegova prebivati u zemlji našoj. Ljubav će se i vjernost sastati, pravda i mir zagrliti. Vjernost će nicati iz zemlje, pravda će gledati s nebesa. Gospodin će dati sreću i zemlja naša urod svoj. Pravda će stupati pred njim, a mir tragom stopa njegovih. Čitanje druge poslanice svetog Petra apostola. Jedno ljubljeni ne smetnitne suma. Jedan je dan kod Gospodina kao 1000 godina, a 1000 godina kao jedan dan. Nekasni Gospodin ispuniti obećanje, kako neki ga sporim smatraju, nego je strpljiv prema vama, jer neće da tko propadne,
nego hoće da svi prispiju k obraćenju. Kao tad će doći dan Gospodnji, u koji će nebesa s trijeskom uminuti, očela se užarena raspasti, a zemlja i djela na njoj razotkriti. Kad se sve tako ima raspasti, kako li treba da se svi vi ističite u svetom življenju i pobožnosti, iščekujući i pospješujući dolazak dana Božijeg, u koji će se nebesa zapaljena raspasti i počela užarena raspasti. Ta po obećanju njegovu iščekujemo nova nebesa i zemlju novu, gdje pravednost prebiva. Zato, ljubljeni, dok to iščekujete, uznastojte da mu budete neokaljani i besprijekorni u miru. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Svetog Evanđelja po Marku. Slava tebi, Gospodine. Početak Evanđelja Isusa Krista, Sina Božjega. Pisano je u Izaiji proroku: evo šaljem glasnika svoga pred licem tvojim, da ti pripravi put. Glas viče u pustinji: pripravite put Gospodinu, poravnite mu staze. Tako se pojavi Ivan, krstio je u pustinji i propovjedao krst obraćenja na otpuštenje grijeha. Grnula k njemu sva judejska zemlja i svi Jeruzalemci. Primali su od njega krštenje u rijeci Jordanu, ispovjedajući svoje grijehe. Ivan bijaše odjeven u devinu dlaku s kožnatim pojasom oko bokova. Hranio se skakavcima i divljim medom. I propovjedao je: nakon mene dolazi jači od mene. Ja nisam dostojan sagnuti se i odriješiti mu remenje na obuću. Ja vas krstih vodom, a on će vas krstiti Duhom Svetim. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Oh, yeah.
tješite, tješite moj narod. Taj poziv u zadaću Bog nam danas daje po svojoj riječi koju su nam prenijeli proroci. Ovim pozivom na tješenje započinje jedan novi dio knjige proroka Izaije, koji se onda potom i naziva knjiga utjehe. Svi mi imamo jako dobro iskustvo žalosti i kako nam u žalosti riječ utjehe dolazi kao melem na ranu. Zašto Bog nas poziva da tješimo njegov narod? Zato što je doživio veliku tragediju, velike nevolje, žalost na žalost, sažeta u 70 godina teškog babilonskog sužanjstva. Bog nas dakle poziva da tješimo njegov narod i odmah nam po proroku daje i način kako da to činimo, konkretno nam kaže kako da to činimo. Naime, koliko smo se puta našli u nevolji kad trebamo nekoga utješiti. Znademo da ga trebamo utješiti i ne dolaze nam riječi. Ili nam se čini riječi koje smo rekli da su slabe. Da se zapravo ništa nakon toga neće promijeniti. I htjeli bismo ljudima pomoći promijeniti to stanje, ali ne možemo. Jer naše su ljudske riječi slabe. No, Bog nam kaže da govorimo njegovu riječ koja je snažna, koja je drugačija, koja je moćna, koja ono što kaže može promijeniti, koja neće samo donijeti onaj prvi efekt radosti kad čujemo nešto lijepo, pa smo odmah sretni, odmah nam je lakše. A onda već u drugom trenutku polako počnemo sumnjičavo razmišljati, pa to je previše lijepo da bi bilo istina. Ako je sa našim riječima, ali s Božjom ne smije i ne može biti tako. Nego ju treba govoriti srcu i to sa visokoga mjesta. Uspni se na visoku goru, blagovjesnice Sionska, podigni snažno svoj glas, blagovjesnice Jeruzalemska. Ta riječ, blaga vijest, blagovjesnik, je zapravo pretočena u riječ evanđelje. I zato je znakovito i nipošto nije slučajno da evanđelist Marko počinje svoje evanđelje, a njegovo je prvo i najstarije, početak evanđelja, blage vijesti Isusa Krista. U prvoj rečenici. I odmah u drugoj, ako ste primijetili, odmah u drugoj navodi proroka Izaiju. I kaže, i poručuje. Ljudi, riječ koju je Bog nekoć izgovorio po prorocima nije ostala neplodna, nije ostala zaboravljena, neučinkovita, nego se ona ovdje i pred nama sada ostvaruje. Vjerujemo li mi u moć Božje riječi? Vjerujem da smo napravili jedan iskorak u prethodnoj godini koju smo evo zaključili nedavno, godini Božje riječi, gdje smo se cijele godine željeli uvjeravati kako je Božja riječ nozimo je svjetiljka, kako može promijeniti naše stanje žalosti, tuge i tame. Ali to će uvijek biti izazov nama kršćanima. Jer, čuli ste, već u prvim kršćanskim zajednicama bilo je određenih poteškoća. Pa apostol Petar piše svojoj zajednici. Čujem kako među vama neki komentiraju ništa od Božje riječi. Ne ostvaruju se
proroštva. Bog nas je zaboravio, Bog kasni, kad će doći? I on im kaže, Bog ima poimanje vremena drugačije, ne kao mi ljudi. Mi vrijeme poimamo kao susljedno, sat za satom, dan za danom, tjedan za tjednom, mjesec za mjesecom, godina za godinu i stalno ga negdje lomimo u neke komade, pa vidimo neke fragmente vremena. Ne vidimo, nemamo cjelovitu sliku. Slični smo možda djeci koja kad se igraju i slažu one pazle i trebaju složiti neku životinju ili neki pejzaž ili neku sliku, imate na stotine tih malih komadića. I kad počnete ih razbacane onako imati na stolu, ništa ne vidite. Ali dijete ima onda onu matricu i onda gledajući u nju polako slaže. Ima dakle put koji ga to vodi. Postoji jedan plan, postoji jedna povijest spasenja gdje se Božja djela polako slažu u taj mozaik. I mi vjernici, čitajući i razmatrajući Sveto pismo, evo dobivamo tu kompletnu sliku. A kad netko kaže ništa ja tu ne vidim, treba mu reći budi strpljiv, slaži kockicu po kockicu, dio po dio i dobit ćeš konačnu sliku. Božja riječ, dakle, ne samo da kaže nešto lijepo, pa nam je zbog toga drago, nego ima moć to stanje promijeniti. I zato apostol Petar kršćanima kaže, nemojmo plakati zbog ovoga prolaznoga svijeta koji će završiti. On govori u nekim apokaliptičkim slikama. Čak su te slike pomalo i slične onima što nam moderni znanstvenici govore o tome kako će jednom doći trenutak kad će se ti atomi, molekule, planeti, sustavi početi i raspadati. No, nije to cilj Petrov da nas tome uči. On samo želi reći, ovaj stvoreni materijalni svijet ima svoj rok trajanja. On će proći. On je prolazan. Ali ono što ostaje, ostaje naša dobrota, ostaje naša vjera, ostaje naše pouzdanje u Boga. I umjesto da se žalostimo što će ovaj propadljivi svijet proći, trebamo se radovati što dolazi novo nebo i nova zemlja. Evo, kršćanska braćo i sestre, to je ta naša duhovna budnost. Duhovna budnost. Zanimljivo je kako Marko svoj evanđelski ulomak završava Ivanovim riječima, kako on krsti vodom, a Isus, obećani Mesija, krstit će Duhom Svetim. Bog Duh Sveti ima puno epiteta, puno pridjeva. Najprije da je svet, da je životvorac, ali ima da je branitelj. Ali ima jedan lijepi pridjev, a to je da je tješitelj. Evo, kako nas dakle Duh Sveti tješi. On nas tješi upravo time da nas poziva na duhovno. Jer mi se žalostimo kada nešto materijalno oko nas ne ide dobro. Kada imamo neke poteškoće materijalne naravi, kada nas pritisne siromaštvo, kada nas pritisne bolest, kada nas pritisnu nevolje, kada nas pritisnu epidemije, da li imamo poteškoća i da li tako osjećamo kada nas nešto duhovno nedostaje? Evo, duhovna budnost ili budnost na koju se pozivamo u došašću je upravo to. Da si posložimo negdje ljestvicu vrednote i kažemo postoji Božji svijet koji dolazi. I mi ćemo uvijek biti žalosni i tužni ukoliko nekako svoju sreću i svoje zadovoljstvo navežemo na ovo zemaljsko, koje je propadljivo, koje je raspadljivo, koje je prolazno. I onda Božja riječ nam je utjeha u tome što nam kaže nije to važno, nije to bitno.
ne ovisi o tome vaša sreća. To će sve jednom proći. Dolazi novi svijet, Boži svijet. Želiš li ti, sestro i brate, biti dio toga novoga Božjeg svijeta? Pa kako da želiš? Zato i ovoga Došašća i Adventa bdiješ u duhovnom smislu. Da ti je Božja riječ svjetlo u tami, da ti je Božja riječ utjeha u žalosti i da ti onda ne plačeš i ne tuguješ i ne žaloštiš se što nešto prolazi, nego se raduješ onome što dolazi. Jedan je duhovni pisac mudro rekao da samo oni koji vjeruju u budućnost mogu živjeti sadašnjost. Evo, s tim raspoloženjem želim sebi i svima vama da tako i ovaj advent u ovim pomalo neobičnim okolnostima, gdje nam je pristup pomalo i ograničen, bude prigoda da posvetimo pozornost svom duhovnom rastu, svom duhovnom drugovanju s Božjom riječju, s tom blizinom Božjom i da negdje nam to još jedanput bude potvrda kako nas ovaj svijet neće ispuniti, kako nas nevolje i zla ovoga svijeta ne mogu spasiti, nego da Bog nama sprema novi svijet. Dolazi novi Boži svijet u kojem će Bog pobijediti zlo, pobijediti smrt, otrti svaku suzu s naših očiju, boli više neće biti, ni tuge, ni žalosti, ni jauka više neće biti. I završavam podsjećanjem na ono lijepo blaženstvo, blago ožalošćenima, oni će se utješiti. Neka tako bude. Amen. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istobitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji radi nas ljudi i radi našega spasenja išao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom. Raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan. I uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Braćo i sestre, prihvatili smo navještenu riječ i ispovjedili svoju vjeru, a sada uputimo svoje prošnje Bogu moleći od njega milost obraćanja i svetoga življenja. Nakon svakog molitvenog zaviziva uskliknimo: usliši nas, Sveti Oče. Usliši nas, Sveti Oče. Potpomaži, Gospodine, svojom snagom sve službenike crkve u poniznom služenju Tvome narodu, molimo Te. Usliši nas, Sveti Oče. Očuvaj, Oče, u svojoj zamilovanoj djeci neokaljani dar krsne milosti i prati nas na putu Evanđelja, molimo Te.
Usliši nas, Sveti Oče. Potakni, Bože, sve odgovorne u društvu i politici na pravedno rješavanje problema koje će donesti plodove mira, molimo te. Usliši nas, Sveti Oče. Oprosti, Gospodine, grijehe svima onima koji vrijeđaju Tvoju svetost i dobrotu i daj im duha istine i obraćenja, molimo te. Usliši nas, Sveti Oče. Učini, Oče, da ova Kristova zajednica bude neumorna navjestiteljica Tvoje strpljive ljubavi za sve ljude, molimo te. Usliši nas, Sveti Oče. Primi, Bože, za svoj stol našu pokojnu braću i sestre s kojima nas je vezala ista vjera i nada, molimo te. Usliši nas, Sveti Oče. Dobri Oče, usliši naše smirne molitve i obdari nas svojim Duhom Svetim Tješiteljem, da nepodijeljena srca idemo ususret Tvome Sinu Isusu Kristu, koji s Tobom živi i kraljuje po sve vijeke vjekova. Amen. Braćo i sestre, da ova moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu.
Gospodine, nek nas ponizne molitve i skromni prinosi pomire s Tobom. Ne možemo se pouzdati u svoje zasluge, priteci nam u pomoć svojom milošću. Po Kristu Gospodinu naše. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. On je već došao uzevši naše smrtno tijelo, ispunio pradavni Božji naum, i otvorio nam put vječnog spasenja, da bismo, kad ponovno dođe u slavi veličanstva, napokon u očitu daru primili ono što sada kao obećano budno čekamo. Istoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom, pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Uistinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega, Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi. Ovaj kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen.
Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo. Tvoje uskrsnuće slavimo. Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Antunom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju. Privedi i svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života. S blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljestvo i slava. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, dario je mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom. Thank you.
Evo jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Pomolimo se. Gospodin nahranio si nas duhovnim jelom, smjerno te molimo po sudjelovanju u ovom tajnstvu, nauči nas u svjetlu svoje mudrosti zemaljskim se dobrima pravilno služiti, a za nebeskima težiti.
O Kristu Gospodinu našemu. Amen. Anđeo Gospodina vijesti o Mariji. Pravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Evo službenice Gospodnje. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sada i na času smrti naše. I riječ je tijelom postala. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Moli za nas sveta Bogorodice, pomolimo se. Milost svoju molimo te, Gospodine, uli u duše naše, da mi koji smo po anđelovu navještenju poznali utjelovljenje Krista, Sina Tvoga, po muci njegovoj i križu, slavi uskrsnuća, privedeni budemo po istom Kristu, Gospodinu našemu. Hvala Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Vjerni mrtvima, osobito preminulom svećeniku Branku, pokoj vječni daruj Gospodine. Počivali u miru Božjem. Amen. Blažena ti, tješite moj narod, poziva nas i u zadatak nam daje Bog po svojoj riječi. Svaki član njegovoga naroda treba utjehu, jer svi smo žalosni, svi smo pogođeni svojim osobnim nevoljama. Ali postoji jedna posebna skupina, Bogu draga, kojima je utjeha osobito potrebna. To su naši siromasi i svi oni koji su u potrebi. Vi, sestre i braćo, znadete da se mi nalazimo u mjesecu siromaha i evo u iduću nedjelju, treću nedjelju, bit će nedjelja Caritasa kojom taj mjesec završava, a sav milodar koji budete dali za iduću nedjelju ide dakle za naše siromahe, za karitativne svrhe, a i vi ste pozvani u svojim sredinama tokom ovog vremena, evo, utješiti nekoga siromaha, pohoditi bolesnika, učiniti neko dobro djelo milosrđa i tako, evo, konkretizirati Božju riječ, da ona ne ostane mrtvo slovo na papiru, nego da nas pokreće na činjenje dobra, a time stvaramo zajedno s Bogom novo nebo i novu zemlju. Kalendarski je danas i blagdan svetoga Nikole biskupa. Liturgijski smo to slavili kao nedjelju, došašćel nema prednost, ali evo, prigoda je da svima vama koji nosite to lijepo ime ili vašima kod kuće, zaželim sretan i blagoslovljen imendan. I mislima na sve vas zazivam Božji blagoslov, i tom blagoslov neka me puno utjehe na vašem životnom putu i na ovom hodu ovog adventa prema Božiću. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen.